Dobrodošli u novu epizodu Kornera. Polako se bližimo kraju ligaških kup natjecanja te ćemo proći kroz sve njihove rezultate odigrane proteklog vikenda. A uz to upoznati ćemo i jedan klub sa sjevera Istre. Nadamo se da ćete uživati. Kolo, treće HNL Zapad, igrano je 7. svibnja. Favorizirana Pazinka na svom terenu nije uspjela svladati Pomorac, ali je Buje uspio pobijediti drugu momčad iz Primorsko-goranske županije, NK Naprijed s rezultatom 2-1. Vinodol i Cres odigrali su sadržajnu utakmicu u kojoj je domaćin sačuvao minimalno vodstvo do kraja dvoboja i tako uzeo sva 3 boda. Jadran i Uljanik odigrali su poznati istarski derbi, a momci iz Poreča bili su bolji s 3-1. U izravnom prijenosu na našem YouTube kanalu Rudar nije uspio pobijediti Crkvenicu, gosti su slavili s 1:3. NK Krk nastavlja sa sjajnim rezultatima, ovog puta nastradao je Novigrad s 4-1. Konačno, Grobničan je bio bolji na svom terenu od Nehaja s rezultatom 2-0. Pogled na tablicu pokazuje vrlo zanimljivu borbu za vrh. Teško je reći koja će ekipa u konačnici osvojiti prvenstvo. Jadran bježi samo 4 boda ekipi iz Crkvenice, a Grobničani čini se propustio uhvatiti posljednji vlak te se sad nalazi na 3. mjestu 46 bodova. Krk je skočio na 4. mjesto s 39 bodova, a 4 manje ima Novigrad na 5. mjestu s jednakim brojem bodova kao i Pazinka na 6. mjestu. Na sredini tablice nema puno promjena. Uljanik i Rudar imaju po 30 bodova, a jedan manje ima Buje. Posljednje 3 momčadi su Vinodol, Pomorac i Naprijed. Lista strijelaca daje naslutiti da će Grobničan odnijeti zlatnu kopačku u osobi Dražena Pilčića s 18 golova, no niti lider prvenstva se ne predaje u osobi Ivetića s 2 gola manje. Mašić, koji je zabio Labinu, popeo se na 13 goditaka, a slijedi također strijelac iz ovog kola, Buršić Josip, s 11 golova. Četvrto kolo, treće HNL Zapad, donosi nam dvoboj Pomorca i Grobničana, te Nehaja i Krka. Novigrad će ugostiti Rudare, koji bodovno vrlo malo zaostaju, a derbi kola u Crikvenici igraju prva i druga momčad na tablici, koji dvoboj će vjerojatno odlučiti prvaka ove sezone. Uljanik će na svom terenu tražiti bodove protiv Vinodova, kao i Cres na svom protiv Buja. Konačno, ekipa iz Pazina putuje u Hreljin, gdje će svoju sreću kušati protiv NK Naprijed. Dvoboj Rudara i Crikvenice mogli ste pratiti u subotu 7. svibnja na našem YouTube kanalu u izravnom prijenosu. Bila je to utakmica u kojoj je domaćin igrao za prestiž, dok su gosti lovili 3 boda kako se bodovni zaostatak za liderom prvenstva ne bi povećao. U takvoj situaciji, na startu utakmice odmah šok za Crikvenicu. Stepčić odličnom kontrolom loptu upošljava Macana, koji ovakve prilike ne propušta realizirati. No, slavlje nije dugo trajalo. Kapetan domaće momčadi netipično griješi u predaju lopte, a to koristi Mašić i prizemnom loptom u prvi kut matira Macana na vratima zeleno-crnih. 7 minuta kasnije, Stepčić je pokušao i slobodnog udarca, ali nije to bila ozbiljna prijetnja za gol Baričevića. Mogli su gosti pred kraj poluvremena i povećati vodstvo da požrtvovni Kurtić pravovremenim uklizavanjem nije spasio loptu ispred Prpića. U 61. minuti Buršić probija po boku i šalje loptu u sredinu koja pronalazi glavu Butorca, a ovaj neshvatljivo promašuje pravi zicer. Već u idućem napadu gosti su ponovno u prilici zabiti zgoditak. Lopta dolazi do Šarkovića koji šalje loptu pored ukopanog Tonija Macana, ali ista pogađa stativu. I onda bljesak gostiju u 2 navrata za nova 3 boda.
Prvo je Buršić odličnu igru okrunio pogotkom u 75. minuti nakon solo akcije u kaznenom prostoru domaćina. A onda je i Šarković zabio zgoditak na asistenciju Mašića. Pred kraj spomenimo još i mrtvu šansu džokera s klupe Vukajlovića koji je ušao u igru 3 minute prije ove prilike. Gosti su ovom pobjedom zadržali priključak za vodećim Jadranom s kojim se susreću u idućem kolu u izravnom dvoboju koji će odlučiti naslov prvaka, dok je Rudar upisao svoj drugi poraz u posljednje 3 utakmice i prvenstvo nastavlja na 8. mjestu. Utakmicu 23. kola 3. HNL Zapad između Jadrana i Uljanika pratili smo s velikom pažnjom budući da se radi o 2 ponajbolja istarska kluba. Iako je bodovna razlika na strani Jadrana, Uljanik je za njihov stil nogometa oduvijek bio nagazna mina. U 13. minuti prijete brodograditelji. Lewis Lincoln mogao je do pogotka nakon kratke bicikle na rubu kaznenog prostora, no spreman je na to bio Pavlić. Samo 4 minute kasnije, penal za Jadran. Besford ruši Abramovića, a takav poklon ne propušta realizirati Altarvan preciznim udarcem u malu mrežicu Uljanikova gola. Mogao je najbolji strijelac Jadrana, Mate Ivetić, i do novog pogotka na svom kontu, no potrebno je ipak malo preciznosti da bi se svladalo Kraljevića. Izjednačenje je uslijedilo u 57. minuti, kada Jereb koristi nespretan pokušaj svog suigrača i gađa sami kut gola. No, slavlje nije dugo trajalo. Do kraja utakmice, Abramović je u mirne vode pobjede odveo svoju ekipu s 2 zgoditka. Prvi u 69. minuti, nakon što gostujuća obrana nije uspjela izbaciti loptu iz svog prostora, a potom i u 76. minuti, nakon što se potpuno sam našao na drugoj stativi. Ovom pobjedom Jadran je učvrstio svoju poziciju na čelu prvenstva i sve je bliže naslovu prvaka, dok je Uljanik ostao na jednakom broju bodova kao i Rudar. U utakmici između Buje i Naprijed kamere su zabilježile odlične akcije, brojne prilike i sjajne golove. Domaćin je u ovu utakmicu ušao nošen pozitivnim rezultatom iz prošlog kola kada je svladao Pomorac, dok su se gosti nadali isprati gorak poraz od Jadrana iz Poreča kada je završilo 6-0. Prvu šansu na utakmici pripisujemo domaćinu. Igrala se 9. minuta kada je po golu tukao Stritar. Dojam je da je ipak nedostajalo malo koncentracije u skoku. Domaćin je nastavio pritiskati, pa smo tako vidjeli i odličan pokušaj Aqua Vitae, a spreman je na to bio Ciani. Isti igrač je do pogotka napokon došao početkom drugog poluvremena nakon dubinske lopte s očima Jakova Mioća. Gosti nisu dugo čekali na izjednačujući pogodak. Zapravo, treba reći kako je to bila njihova prva šansa na utakmici do tada, a koju je odlično iskoristio kao Zlarić u 55. minuti. Pet minuta kasnije, stativu pogađa Mance, netom nakon što je zamijenio Jakova Mioća. I onda, konačni rezultat postavlja u 70. minuti kapetan Šoškić, nakon što je prethodno prekršen za kazni udarac skrivio Tomljanović. Do tada solidni Ciani nije mogao ništa u ovoj prilici s 11 metara. Do kraja utakmice možemo upisati još 2 prilike. Jednu na strani Buja preko Manića u 79. minuti, i jednu na strani gostiju preko Filipa Pleše duboko u sudačkoj nadoknadi. Domaćin je ovom pobjedom zadržao 9. mjesto i potpuno se približio Rudaru iz Labina koji ima 1 bod više.
S druge strane, Naprijed i dalje drži zadnju poziciju na tablici, pa će u idućim utakmicama pokušati spasiti ostanak u trećoj HNL Zapad. Razvijanje igre, a onda posljedično i rezultata, nije stvar nekog instant napora ili velikog ulaganja u kratkom vremenskom razdoblju. To je proces. Za takve stvari jednostavno treba vremena, a sjajan dokaz za to je nogometni klub Krk. Jesen ispod očekivanja, a onda u zadnjih 6 kola 6 pobjeda. 100%. Klub pod vodstvom Denisa Šikljana i momčad pod vodstvom Damira Kraljića rastu iz kola u kolo. Posljednje je to na svojoj koži osjetio jaki Novigrad. Na igralištu Josip Uravić Pepi, Krk Novigrad 4-1. Istom su pobjedom plavi napravili 4 boda razlike između sebe i Istrana, te se dodatno čvrstili na 4. mjestu trećeligaškog Zapada, sve o znaku broja 4. Krk je sve zapravo riješio već u uvodnim minutama drugog poluvremena, a počelo je vodstvom odmah u 3. minuti. Odlična lopta s desne strane u prostor za Mateja Klenovšeka, koji ju rutinski šalje u donji lijevi kut pored istrčalog Davida Tarčukija. 1-0. Minutu prije pola sata igre Krk ima 2-0. I opet je u prvom planu igrač utakmice i najbolji igrač sve bolje Krka, Mateo Klenovšek. Oduzima loptu na centru, dribla dvojicu protivničkih igrača, zaobilazi i vratara, pa lagano desno vanjskom šalje loptu u praznu mrežu koju si je sam priuštio. 2-0. Utakmica je, ako je i bilo kakve neizvjesnosti, riješena nakon samo 2 minute i 8 sekundi nastavka. Korner, prvi pokušaj u blok, a drugi udarac Antonija Belobrajdića ide kroz noge Tarčukiju. Poklon gostujućeg vratara Bodulima za Krk Novigrad 3-0. Istranije su vrlo brzo smanjili na 3-1, 5 minuta nakon Belobrajevićevog gola, za Novigrad je zabio Teo Jukić glavom na ubačaj s desne strane. I taj rezultat trajao 15 minuta. U 68. Tarčuki brani udarac Sokolića, ali ne hvata loptu nego ju odbija na njegovu nesreću samo na nogu Luke Mikulice koji ljevicom sa 6 metara pogađa za 4-1 i zapravo kraj priče na Krku. Tim je rezultatom utakmica i završena. Mogu reći da smo u utakmicu ušli prvo u razmišljenjima malo sa strepnjom, međutim jesu nam falili standardni igrači Zec i Lucić, međutim nakon toga, pogotovo na sastanku prije utakmice, se vidjela ta odvažnost kod igrača i nekako mogu reći da sam bio uvjeren da ćemo ovu utakmicu pobijediti. Mogu reći da je Novigrad jako dobra ekipa, vole igrati, žele igrati. Mi smo tu možda malo bili agresivni u sredini, očekivali smo da će igrati kroz zadnju liniju i na kraju krajeva htjeli smo im ukrasti tu loptu i na taj način stvoriti šanse. To smo i napravili, znači prema naprijed je Novigrad dobar, međutim prema u defanzivnom smislu su dosta riskiraju, znači dosta visoko stoje i svaka lopta u dubinu ih kažnjava. I evo mi smo to napravili, mogu reći, na pravi način. Čestitke igračima, mislim zaslužili su svakako pobjedu i dokazali su neki da osim Zeca i Lucića postoji još neki lideri u ovoj ekipi i to mi je jako drago. Extremely disappointed, of course. Jako sam razočaran igrom. Iskreno ne znam koji je razlog ovakvoj igri. Jako je velika razlika između domaćih i gostujućih utakmica. Na primjer, utakmica kod Nehaja Pomorca i danas ovo na Krku, jednostavno nismo pravi. Pogledajmo posljednju domaću utakmicu s Gromičanom, jednom od sigurno najboljih momčadi u ligi. To je bila dobra utakmica, ali kod gostujućih utakmica jednostavno ne znam. Igramo sa podignutom ručnom kočnicom. Naravno da je isključivo moja odgovornost za ovakvu igru i suludo je uopće ulaziti u raspravu oko taktike. Jednostavno nismo bili na svom nivou. U 24. kolu Krk ide u Senj, u goste Nehaju, a Novigrad na svom travnjaku ima istarski okršaj s labinskim Rudar Trans Eurom. Vjerojatno najizjednačenija je ona 4. liga skupine Rijeka. Bilo je to kolo u kojem smo vidjeli 3 pobjede domaćina, 2 pobjede gostiju i 1 remi. Lokomotiva je uzela 3 boda protiv Gospića, baš kao i Kraljevica na Viškovu protiv zadnje ekipe prvenstva. Omišalj nije uspio poremetiti planove lidera prvenstva, te je na kraju izgubio s minimalnih 1-0. Borac i Novalja odigrali su utakmicu u kojoj se domaćin ipak bolje snašao i slavio s 2-0. Kanarinci su na svom terenu s pokerom u mreži ispratili Klanu, dok je Mladost pomalo iznenađujuće remizirala sa Otočcem.
Medulin i dalje drži vrh s 44 boda, ali ništa još nije gotovo jer za vratom puše Kraljevica s 2 boda manje. Otočac je na trećem mjestu s 37 bodova, a Gospić na četvrtom s 32. Mladost iz Fažane drži peto mjesto, a potom slijede ekipe Rovinja, Borca, Lokomotive, Novalje i Velog Vrha koje dijeli samo 2 boda. U poretku zadnja tri mjesta ništa se nije promijenilo, osim što Omišalj i Klana sada imaju jednak broj bodova. Nakon ovog kola Pičuljan je povećao vodstvo te sada na kontu ima 15 golova ispred odličnog Ahmada Šarbinija s 12 te Ostovića iz Otočica s 11 golova. Franko zaostaje s 9 na četvrtom mjestu. U 24. kolo ponovno nam donosi sudar sjajnih ekipa. Niz zanimljivih dvoboja otvaramo utakmicom između Gospića i Mladosti iz Fažane. Ekipa iz Rovinja putuje u Otočac, baš kao i Borac u Klanu. Momčad Velog Vrha ugostit će Omišalj, a Medulin posljednju momčad prvenstva. Kraljevica i Lokomotiva odigrat će 14. svibnja svoj posljednji međusobni dvoboj ove sezone. Prvu županijsku nogometnu ligu otvaramo pregledom 22. kola u kojem je odigrano 7 utakmica. Veliku pobjedu proslavili su igrači Muntića koji su s visokih 4-1 pobjedili Jedinstvo Omladinac. 3 gola palo je u susretu Rabca i Mladosti iz Rovinjskog Sela, bolji su bili domaćini. Žminj na svom terenu nije uspio pobijediti odlični Ližnjan koji je slavio s pokerom u mreži domaćina. Fontana nastavlja dobre rezultate, ovog puta pala je Iskra rezultatom 3:0. Zanimljiv susret odigran je u Savičenti gdje je Smoljanci Sloboda pobijedila Vrsar s 2:1. Bez golova odigrali su dvije Istre te Potpičan i lider prvenstva Banjole. Banjole je na prvom mjestu s 57 bodova dok 7 manje ima Ližnjan. Fontana je na trećem mjestu i nada se posrtaju spomenutog Ližnjana od kojeg je izgubila u prošlom kolu. Smoljanci Sloboda približili su se na 4 boda za ostatka iza Fontane i drže odlično četvrto mjesto. Slijede Žminj, Iskra te Istra iz Pule. Posljednji je i dalje Muntić koji se probudio u ovom proljetnom dijelu prvenstva pa sada s pravom sanja ostanak u prvoj županijskoj ligi. Listu strijelaca predvodi Damjanić i Žminja s 20 pogodaka, a slijedi ga njegov klubski kolega Žulić s 4 gola manje. Simeunović drži solidno treće mjesto s 15, a gol manje ima dvojac Krasnići i Prenc. U idućem kolu očekuju nas brojni zanimljivi dvoboji. Prvi se u subotu susreću Istra iz Pule i Potpičan te Iskra i Žminj. Biće to prilika da sve momčadi pokažu i dokažu kvalitete s kojima garantiraju ostanak u prvoj županijskoj ligi. Istra i Stara imat će težak zadatak protiv neugodnog Muntića, dok će lider prvenstva dočekati četvrtu momčad na tablici, Smoljanci Sloboda. Vrsari i Fontana igraju susjedni derbi, a druga ekipa prvenstva ugostit će dečke iz Rabca. Konačno, Mladost iz Rovinjskog Sela pokušat će bodove uhvatiti protiv sjajne ekipe Jedinstvo Omladinac. Savičenta je u 22. kolu prve županijske nogometne lige bila poprište sjajnog nogometa u kojem se u konačnici ipak boljim snašao domaćin. Gosti iz Vrsara došli su vidno raspoloženi, no njihova se želja ugasila odličnom partijom Mišana i Banovića. Već u 12. minuti prva šansa za domaćina. Matija Mišan našao se u prilici zabiti prvi gol na utakmici, ali lopta prelazi preko kopačke. 10 minuta kasnije prijete gosti iz daljine preko Pršurića, no lak je to plijen za domaćeg vratara. Zanimljivu situaciju vidimo u 25. minuti susreta. Mišan, ovog puta Mauro, našao se u gol šansi, ali nedovoljno precizan udarac prolazi pored vratnice. Tražili su domaći igrači i udarac s bijele točke, ali glavni sudac procjenjuje da nema govora o prekršaju. Odmah u nastavku akcije izravan udarac iz kornera, a gostujući vratar odlično reagira. Pred kraj poluvremena ponovno Pršurić kreira šansu, no i ovog puta bolje Tomišić na golu.
U drugom dijelu utakmice domaćini bolje ulaze i u samo dvije minute rješavaju utakmicu. Prvo je u 61. minuti sjajno reagirao Mauro Mišan nakon ubacivanja iz kuta, da bi se minutu kasnije najbolje snašao Banović nakon nespretne reakcije gostujuće obrane. Petnaest minuta kasnije, konačnih Smoljanci Sloboda 2, Vrsar 1 postavlja potpuno sami Čehić na drugoj stativi. Bila je to utakmica koja je domaćina pozicionirala na četvrto mjesto, dok Vrsar ostao između Istre iz Pule te Mladosti iz Rovinjskog Sela na osmom mjestu. U idućem kolu Smoljanci Sloboda putuju na noge lideru prvenstva, dok će Vrsar na domaćem terenu dočekati treću momčad prvenstva, NK Funtana. Susret Rapca i Mladosti iz Rovinjskog Sela odigran je pred punim tribinama na igralištu Maslenica, okupanim proljetnim suncem. Bio je to susret dvaju ekipa koji su do ovog meča upisale svaka po četiri poraza u nizu. Domaćin bolje otvara utakmicu i u drugoj minuti Vidas ne uspijeva matirati golmana gostiju nakon odličnog ubačaja Dobrića. Igrala se 19. minuta utakmice kada je Munjas sjajno potegnuo iz slobodnog udarca, ali nedostajalo je ipak malo preciznosti. Istu situaciju vidimo i na drugoj strani 3 minute kasnije. Puca Totić, rezultat isti kao u prethodnoj prilici. I onda u 40. minuti gosti dolaze do vodstva. Takozvana lopta svijeća pala je u kazneni prostor Rapca, a tamo se nakon kratkog glavometa najbolje snašao Kastrati za 0-1. Isti igrač mogao i povećati vodstvo Mladosti samo 3 minute kasnije, ali Šumberac ispravlja grešku svoje obrane. Novi pogodak smo dočekali u 51. minuti kada Dobrić efektno pogađa nakon prizemne lopte svoga suigrača. Čini se da je navijački nagon na tribinama proradio u pravo vrijeme, taman toliko da pokrije strijelca izjednačujućeg gola. Za vodstvo na semaforu potrudio se Vlačić kada u 73. minuti koristi prekršaj za kazneni udarac. Nažalost, niti taj gol, niti crveni karton kamera nije snimila, pa se nadamo da će domaćini u idućoj prilici imati više sreće s tehnologijom. U idućem kolu Mladost će na svom terenu igrati protiv Jedinstva Omladinac, a Rabac putuje na noge u Ližnjan. Utakmicu bez golova odigrale su dvije Istre u 22. kolu prve županijske lige. No, iako se mreže nisu tresle, vidjeli smo sjajnu igru s obje strane od prvog Sučevog zvižduka. Nakon ispitivanja snaga i početne dominacije domaćina na sredini terena, prvu veću šansu u prvom poluvremenu upisujemo gostima. Skraćeni korner mogao je rezultirati brzinskom ditkom, no domaća obrana na vrijeme je reagirala i očistila opasnost ispred svoga gola. U 40. minuti gledamo situaciju koja je pomalo podsjetila na poznatu Maksimirsku krticu u utakmici Hrvatske i Engleske, no ovog puta gol je poništen zbog prethodnog prekršaja. Drugi dio gosti su nastavili istiskati, pa smo tako u 65. minuti iz prekida mogli vidjeti dalekometni pokušaj. Mogao je i Ciglar Josip zabiti pogodak na ovoj utakmici, a najbliže tome bio je u 82. minuti kada je tukao iz daljine pored gola. 4 minute kasnije pokušaj iz slobodnog udarca. Na pravom je mjestu domaći vratar. Istra iz Pule bila je u prilici potpuno šokirati domaćina da je u sudačkoj nadoknadi zabila okomiti prodor u 16-terac. Ipak, niti to nije bilo dovoljno za 3 boda, pa su obje ekipe u konačnici pobijele bodove. Sljedeća utakmica vodi Istru i Stara u dvoboj protiv preporođenog Muntića, dok će pustka Istra u Štinjanu tražiti bodove u borbi protiv Potpična. 22. kolo druge županijske lige bilo je prepuno vrlo zanimljivih rezultata. I dok je Petrovija uspjela izvući bod protiv Dajle, Štinjan je visokom pobjedom svladao ekipu Brtonigla Nova Vas. Bilo je 7-1. Arne Peruški vratili su se na pobjedničke staze i s rezultatom 3:0 pobjedili Vodnjan. Bodove su podijelili ekipe Purisa i Valmandona, a na utakmici su gledatelji mogli vidjeti čak 6 golova. No, ako ste mislili da je to puno golova, spomenimo i kako je momčad Kaštelir Labinci zabila Plominu 8 golova te jednog primila.
Kanfanari Buzet odigrali su sadržajnu utakmicu, a nije nedostajalo ni golova. Slavio domaćin s 5-2. Odličnu utakmicu odigrali su i Višnjani i Umag, a to je u ovom kolu bila jedina gostujuća pobjeda. Umag je slavio s 2:3. Prednost Arne Peruški se do prije nekoliko kola činila nedostižnom, no to se već nakon idućeg kola može promijeniti. Lider prvenstva ima 46 bodova, a za vrat mu puše odlična Dajla s 1 bodom manje. Umak se odmaknuo od Kaštelir Lobinci i sada ih dijeli samo 5 bodova. Na sredini tablice slijede ekipe Višnjana, Buzeta, Vodnjana, Brtonigla Nova Vas i Štinjana. Dijeli ih 6 bodova. Puris je na 10. mjestu s 25 bodova, a Kanfanari Petrovija prate s 24, odnosno 21 bodom. Posljednje dvije ekipe su Plomin i Valvandon. Brombara i dalje drži vrh sa 17, ali sustiže ga Banko koji ima 1 gol manje. Nije daleko niti Jašarević koji ima 15 golova na kontu, a veliki doprinos svome klubu, pa samim time i ovoj tablici, dao je Šistović Štinjana s 14 golova. 23. kolo druge županijske nogometne lige bit će vrlo zanimljivo. Prvenstvo otvaraju Buzet i Kaštelir Lobinci, te Vodnjan i Štinjan. Višnjan će dočekati preporođenu Petroviju koja se nada novim bodovima, dok će posljednji Umag imati težak zadatak protiv Kanfanara. Plomin na svom terenu igra protiv Purisa, a Valbanon protiv lidera prvenstva ekipe Arne Peruški. Posljednji par je ona između Brtonigla Nova Vas i Dajle. Vraćamo se na terene treće županijske nogometne lige skupine Sjever nakon što je prošlo vikenda bila pauza. Mojela je na svom terenu svladala ekipu Marušići s 2:1, dok je Vižinada u gostima pobjedila Momjan s minimalnih 0:1. Bez golova, pa samim time i bez pobjednika, odigrali su Grožnjan Oprtalj i Livade, a za Galeb su upisana 3 boda nakon što se gostujuća Savudrija nije pojavila na odigravanje dvoboja. Zadnji par i onaj između Babići i Dinamo, gosti su bili bolji s rezultatom 1:2. Vodeći Dinamo bježi Vižinadi 2 boda. Obje momčadi igraju odlično, pa će o pobjedniku prvenstva odlučivati nijanse. Treći Momjan nema konkurenciju, a slična situacija je na 4. mjestu gdje se nalaze Babići s 5 bodova više u odnosu na Marušići. Sredinu tablice drže ekipe Grožnjan Oprtalj, Livade i Savudrija, a posljednje dvije momčadi su Galeb i Mojela. Nakon ovog kola na listi strjelaca izdvojili su se Vidaković i Ritoša s 12 golova, a slijedi ga dvojac Nesimi i Ragač s 11 golova. Pasar i Reljić nalaze se na 3. mjestu i imaju 10 golova na kontu. Pretposljednje kolo odigrat će se 15. svibnja, a tu ćemo vjerojatno konačno znati kako će se zaključiti prvenstvo. Babići na svom terenu igraju protiv Fenjeraša Mojela, dok će vodeća momčad ugostiti onu pretposljednju NK Galeb. U Savudriji gostuju Livade, dok će u Marušićima Momjan pokušati uzeti bodove protiv Grožnjan Oprtalj. Zadnji par je onaj između favorizirane Vižinade protiv Marušići. Dvadeseto kolo treće županijske nogometne lige skupine Jug otvaramo jedinom gostujućom pobjedom i to Galižane protiv Barbana rezultatom 0:4. Marčana je na svom terenu gostila Cement, slavila s 2:1 i tako na pravi način proslavila naslov prvaka. Valdebek je visokom pobjedom iznenadio Šišan, završilo je 6:0, a ništa lošiji nisu bili dečki iz NK Polet koji su sa 4:0 svladali NK Manja Dvorci. Na tablici Marčana i dalje drži vrh 42 boda, a slijedi ga Peroj s 9 manje. Galižana se nalazi na 3. mjestu s 30 bodova, 4 više od 4. ekipe prvenstva NK Raša. Slijede Manja Dvorci, Polet, Valdebek i Cement koje dijeli samo 2 boda. Posljednje dvije ekipe su Barban i Žišan.
Listu strijelaca i dalje predvodi Vučetić iz Peroja s 18, a slijedi ga Mulavdić iz Raše s 14, te Dragišić i Jagaj iz Marčane s 11, odnosno 10 golova. U 21. pretposljednjom kolu prvenstva očekuju nas dvoboj Manja Dvorci i Raše, te Šišana i Marčane. Gosti su blagi favoriti u oba dvoboja, no i domaćini su ekipe kojima nije strano prirediti iznenađenje. Cement će na svom terenu ugostiti Barban kao i Galižana Peroj. Osim županijskih prvenstava, pri kraju je i odigravanje Kupa Istre. U prošlotjednoj emisiji Korner ostali smo dužni rezultate četvrtfinala koje je izborilo 4 momčadi iz treće HNL Zapad, 3 ekipe koje nastupaju u prvoj županijskoj i jedna iz druge županijske. Četvrtfinale su obilježili dvoboj Jadrana i Rudara u kojem je domaćin slavio s 3:2 i prošao u daljnju fazu ždrijeba. Dan kasnije, 27. travnja, Uljanik je u gostima s visokih 3:6 svladao ekipu Iskre. S druge strane, u Kupu je odigran i derbi prve županijske nogometne lige između Banjola i Fontane, a gosti su u konačnici bili bolji preko ruleta penala. Pazinka nije dopustila iznenađenje, pa je tako s minimalnih 1:0 izbacila ugodno iznenađenje Kupa ekipu NK Dajla. Ples Kuglica spojio je u polufinalu još jedan istarski derbi, ovog puta između Jadrana iz Poreća i Pulskog Uljanika, te odličnu Fontanu i Pazinku. Oba susreta, zanimljivo, nisu se završili u regularnom dijelu, pa su ekipe pristupile izvođenju 11-teraca. U tome su se boljima pokazali lider treće HNL Zapad, Porečki Jadran, te trenutno treća momčad prve županijske lige, NK Fontana, koja je ovim plasmanom u finale ostvarila veliki uspjeh u novijoj povijesti kluba. Finale će se ove godine odigrati na stadionu Aldo Drzina u Puli, i to 24. ili 25. svibnja, a izravni prijenos imat ćete priliku pratiti uživo putem YouTube stranice Semprekvi Streamsa. Nakon prošlotjednog posjeta kampusu u Poreću, ovog puta nas je put za novu emisiju Kornera odveo nešto istočnije. Višnjan je mnogima poznati kao centar astronomije Istarske županije, no tamo se nalazi jedan klub čija povijest je ispisala brojne pozitivne priče. Nogometni klub Višnjan osnovan je 1957. godine i to od strane velikog imena ovog kraja, Gracijana Černeke. U počecima su se utakmice igrale u Kašteliru, da bi se kasnije klub odlučio prebaciti pogone na igralište pored škole u mjesto Višnjan. 1970. upisana je kao velika godina u povijesti kluba jer se tada službeno otvorilo igralište na današnjem mjestu Pineta. 10 godina kasnije stavlja se novi travnjak koji je u to vrijeme bio jedan od najboljih u Istri. Legenda kaže da se isti doveo iz susjedne zemlje te da su svi mještani danonoćno postavljali travu kako bi ista ostala budućim generacijama na usluzi. Klub je do 1998. godine igrao u županijskim ligama, a onda je izborio plasmanu treću HNL Zapad. Najveći uspjeh je upravo osvajanje titule i jesenskog prvaka. S nama je Nikola Stanić, trener NK Višnjana u seniorskim kategorijama i također u mlađim kategorijama. Evo Nikola, recite nam malo o seniorskoj ekipi pa ćemo se malo i preseliti na mlađe kategorije. Kako ste vi zadovoljni radom u Višnjanu? Ma gledajte, sve skupa za sad ovih 4-5 godina koliko sam tu u Višnjanu je sve ok. Seniori su dostali trenutno na četvrtom, zapravo na petom mjestu. Želja nam je neka da bi ušli tu prvu županijsku ligu, ali želje su jedno, mogućnosti su drugo, treba zatvoriti tu financijsku strukturu ako bude moguće normalno ući. Ako bude moguće, vjerojatno bimo i ušli, ali o tom potom. To imamo još 4 kola do kraja, moramo još odigrati 4 utakmice, treba biti tu negdje među prva 4-5, pa ćemo onda donesti odluku.
Puno ekipa u prvoj županijskoj ligi ima problema sa ulaskom u nju zbog mlađih kategorija juniora. Vi ste na toj... Dobro, mi smo u biti juniore malo zapustili zbog nekih dobnih kategorija, zbog razlike velike razlike godina u toj prvoj županijskoj ligi. Znači, igra se sa 4-5 godina starim igračima, nema dovoljno broj djece, tako smo mi recimo, u jednom momentu izgubili neki oko 10 igrača u tih 4-5 godina. Sad, ako se te godine, ako se nešto slučajno pomakne godišnje natrag, nešto se govori o tome da bi se moglo to pomaknuti, onda bi imali i tu mogućnost. Inače, djece imamo, sad imamo negdje oko 10 djece sve skupa. Imamo neka djeca su otišla u Jadran, neka djeca su ne odustala, ali recimo odustala jer nema tih juniora. I probali bi to na kraju sezone i vratiti, tako bi se slučajno uspjeli plasirati u prvu županijsku ligu. Ok, nije imperativ ući u prvu županijsku ligu, nije imperativ. To su dečki seniori koji rade svi do 5-6 sati popodne, igraju za svoj guš. Ja bih rekao da ono, kad završi utakmica, pomiju kašetu, bile svi skupa i to je to. Tako da, ako se pruži šansa, ćemo vidjeti. Možda uđemo, možda ostanemo u drugoj županijskoj, ali jedno i drugo, sve je ok. Sve bi bilo dobro. Svi komodno, da. Vaša ekipa je sačinjena od svih domaćih igrača? Sve su dečki Studa. Ja kažem, neki su došli živjeti u Višnjan, to su za mene Višnjanti, to su naši dečki svi Studa. I 90% je dečki baš ono, općina Višnjan ili Poreć, ali Karojbar, to je to. To je tu. S koliko juniora raspolažete? Ne, juniora sad trenutno da nema. Kad bi imali, bili mi negdje oko 17-18 juniora, čak i bi ih mogli sakupiti. Kad bi se normalno svi vratili, ima ih preko 20, ali kad se vratili negdje oko, kad bi došli do broja 15-16, to bi bilo ok. Ali kažem vam, pokušat ćemo sve napraviti da ako uđemo tu prvu županijsku, onda ćemo sve pokušati. Ali u seniorskoj ekipi raspolažete sa nekoliko mladih? Imamo sad imamo trojicu, četvoricu mladih igrača, imamo dvije peto, 90, ne znam koji je mali, niti ne znam, Mateo Ritoša koje godište, ali tu je negdje, sve su oni mlađi igrači. A gledajte, čim uđete u prvu županijsku ligu, uvijek nešto možeš i dovesti mlađe, znate, ipak ima tu u okolici mladih igrača koji prva županijska liga je izazov, da se razumijemo. Iako ja kažem da je za Višnjan ova druga županijska komodna liga, gdje seniori treniraju koliko treniraju, dođu kad dođu, klapa su i vidjet ćemo. Ali naravno, vi ste tu, najbliži veliki klub vam je Jadran, on raspolaže sa jako puno svih kategorija i vjerujemo da kad biste ušli, ako bi ušli u prvu županijsku ligu, to je nekako mamac za ove generacije koje iz juniora prelaze u seniore, a kako svaki junior ne može preći upravo u Jadran ili u neki veći klub, onda da, oni traže alternative po prvoj županijskoj. Pa to gledajte, u tome s računima ima dečki, ima naših dečki. Ja računam da bi 2-3 mlađih igrača bez problema, imamo dvojicu, trojicu, imamo još dvojicu, vjerojatno bi bilo naši. Ali opet ponavljam, ja bih se samo usput htio zahvaliti općini koja nas stvarno prati, maksimalno nas prati, i načelniku Matiću. Ali, znate, moraš sjeti za stol i reći koliko moraš pojesti. Ako moraš pojesti, dobro, ako ne, ostaneš tamo gdje si. I tako ne. Čuli smo da imate jako dobru komunikaciju i odnos sa vašom općinom i ljudima u njoj, da uskoro slijedi sanacija terena i vjerujem da će i vama kao treneru, kada uvjeti na terenu budu jako dobri, da ćete moći i stvoriti sa svojim dečkima igru da to još bolje izgleda. Gledajte, mi uvjeti imamo fenomenalne, mislim, Ja mislim da puno klubova nema ni približno tako isti uvjete. Idemo u sanaciju terena, odlučili smo, treba ga sada od 1.6. idemo na bušenje, idemo na sinjene trave, to nam je prioritet, u ovom momentu je to najveći prioritet, da se sanira teren, jer teren se nije sanirao već, ne znam, 20 godina, 30 godina, koliko se nije sanirao. Inače, ta trava je došla sa stadiona koji je išao, kad se gradio stadion na polju za mentarske igre, ista trava je došla tu u Višnjan, znači to je koliko 30 godina, ja ne znam točno, i onda nismo puno ulagali, i sad je predsjednik kluba i njegov dopredsjednik su odlučili da idemo u sanaciju terena. I ja i uprava kluba i naročito predsjednik stvarno želim nešto više da napravimo, da dignemo još kvalitetu, uvjete, sve, evo sve. Kako ste zadovoljni sa vašim mladim dečkima, koliko su oni zagriženi u ovom području za nogomet? Ma, gledajte, mi crpimo sve iz naše škole. Naša škola je ovako dosta je velika i tu pokušavamo sve crpiti. Imamo dečke, recimo u 14, ne jako dobra, solidna generacija, inače moraš da je tu gro igrača 2009 od 2010, znači to su mlađi, oni tek sljedeće godine ulaze u 14, imamo samo trojicu igrača 2008. godište. I tu se nalazimo na
četvrtom mjestu, mislim da ćemo na kraju biti treći. Mislim da ćemo na kraju, ja sam prezadovoljan. Stvarno sam prezadovoljan, nosili smo se sa svima i sa Žminjom koji je drugi, sa Rominskim Stenom se nismo mogli nositi. Nosili smo se, ali su fizički svi jači od nas. Godinu dana znate koja je to razlika kod djece, to je jako velika razlika. Znači tako da sljedeće godine ćete vi imati priliku ovo, još veću poziciju napasti. Ova 2010 da sigurno. Da sigurno, stvarno su dečki dolaze, danas ste bili tu. 80-90% njih na treningu, četvorica su mi bolesna, jedna ima rođendan. Ja sam s njima prezadovoljan. Nije zadovoljan sam sa U11 isto, možda nema tu nemaju neke rezultate, ali okej. Okay. Brojnost je. Mi vrtimo negdje sad iduće 45 i 50 djece. Tako da za jedan Višnjan, za jednu općinu Višnjan to je jako puno. Možete biti svakako ponosni i vidi se da imate ambicije i da idete samo na više. I ako vas sada pitamo kao osobu koja je tu svakodnevno, možemo reći da za nekih pola godine kada započne nova sezona, da bi i seniori, a i ove generacije koje nastupaju u nižim kategorijama mogle biti jako visoko na tablici. Gledajte, seniori, ja imam svoje neko mišljenje o tim mojim seniorima, kad bi se oni malo više potrudili dolasku na trening, to oni su za prvu županijsku ligu ama bez problema. Ali opet ponavljam, radne obveze su jedno, nogomet je drugo, oni ne žive od nogometa i naravno. Ili ćemo ih tako prihvatiti, ih neću prihvatiti. Ja ih tako prihvaćam, upravo ih tako prihvaća i nemamo tu šta najbitnije puno. Najbitnije je da vi uživate i da tako nastavite u svom selu tu uživati u nogometu i u druženjima, a sve ostalo je samo jedan dodatni bonus. Ma u biti to je cilj u Višnjanu, uživati, imamo tu i veterane, ima ih isto nekih 20-ak isto veterana, dobro oni sad ne igraju tu ligu, ne znam zašto to zna više vojite veterana. Pokušavamo sve uvjete stvoje, imamo sponzore koji nam kup, mislim nemamo problema za dobiti od sponzora dresove, torbe, uvijek neko uleti, uvijek nešto pomaže i tako da. Za sad prezadovoljan, moram reći, prezadovoljan sam. Lijepa sredina i mi vam želimo sreću da se tako nastavi i da još dugo godina uspijete ovako dobru kemiju. Okay, hvala i vama što ste nas posjetili. Drago nam je da se završavamo, malo čuje malo šire, ne samo u nekom segmentu u Istri. Dobro, čuje se u Istri, ali kad dođeš na neki kanal, kad dođeš na radio, onda te neko čuje, neko zna šta se tu radi i šta se tu dešava. Svaki od vas će sigurno biti još malo više ponosan. Ma, u svakom slučaju, da. Okay, hvala vam. Hvala. Danas se klub natječe u drugoj županijskoj nogometnoj ligi koja je izborena 2019. godine, a trenutno se nalazi na odličnom 5. mjestu. No, kako i sami kažu, naglasak je ipak na mlađim dobnim kategorijama u kojima vide budućnost ovog kluba. Slažu se vodeći ljudi NK Višnjana da nema seniorskog pogona bez ulaganja u one najmlađe koji će u idućim godinama biti nositelji igre. Trenutno klub broji više dobnih kategorija u kojima trenira 50-ak djece uz stalni nadzor iskusnih trenera. Jednu od važnih osoba u klubu uspjeli smo zateknuti na treningu, pa je s nama podijelio i više korisnih savjeta. S nama je Stjepan Sinožić, tajnik NK Višnjana. Drago nam je Stjepan, evo vas su zadužili za dio o onoj najstarijoj kategoriji veterana. Recite nam o njoj, trenutno niste aktivni u nekoj ligi, ali raspolažete s igračima i uživate u njoj. Da, evo, jedan stjecaj okolnosti gdje ne igramo ligu u ovoj sezoni, ali nadamo se da ćemo sljedeću sezonu se opet aktivirati i biti dio natjecanja kao i svake godine. Do sada veterani su opet dio kluba. Koliko bogatstvo vas ima? Ima nas oko 20-ak, tako da. Trenirate? Ma treniramo jedan put jedno tu malo rekreacijski i to je to. Prijateljske utakmice i to je to, ništa posebno. To su sve igrači koji su nastupali za ovaj... Koji su tu bili u klubu i sad su veterani i polako se rekreiraju. Rekreiraju se, trude se za klub. Da. Do sad smo spomenuli sve kategorije od najmlađih do seniora. Vi najstariji, ajmo i vas pitati da li ste zadovoljni sa time kako vas tretiraju svi u klubu. Sve je dobro, uvijek ima neki problemčića, ali sve se da riješiti i to je to. Tako da nije nekih velikih problema i to je to. Kao tajnik ću se zahvaliti vama. Sempre qui, koji ste nam pružili priliku malo da se promoviramo, da pokažemo malo gledateljima diljem Istre i šire koji gledaju vašu emisiju, kako je to malo u Višnjanu. I zahvalit ću se svim donatorima, sponzorima, simpatizerima i svima koji vole klub, koji
poštivaju i vide da se trudimo i tako. Evo, to je vaš ponos i nadamo se da ćete puno, uživati. Hvala još jedan put i svako dalje, dobro. I bilo nam je drago ajde. Biti dio. Pozdrav, bok. Snimajući kadrove za ovu emisiju, nismo mogli ne primijetiti veliku razinu ozbiljnosti na treninzima koji se održavaju 3 puta tjedno. U klubu kažu kako su vrlo zadovoljni odazivom djece, a osnovni cilj je svakako dodatno omasoviti mlađe dobne kategorije. U tome im svakako pomaže dobra infrastruktura i odličan teren koji će već ovog ljeta biti ponovno podvrgnut dodatnim radnjama sa svrhom povećanja kvalitete samog travnjaka. Što o svemu navedenom kaže predsjednik kluba, poslušajte u nastavku. S nama je Legović Erik, predsjednik NK Višnjana, nalazimo se upravo na njihovom terenu. Erik, recite nam stanje u vašem klubu, kako prolazi ova sezona, imate tu podršku s kamere vaše mlade snage, kako ste vi zadovoljni ovom sezonom i općenito vašim klubom i stanjem u njemu? Stanje u klubu dosta dobro, dica su, mi se pravi, jako kontenta dok se smiju, evo tu. I ništa da vam rečem, igraju super, dobre rezultate imamo. Nalazite se u drugoj županijskoj ligi, sad ste trenutno peti na tablici. Sad smo peti na tablici. Da li ste zadovoljni, da li ste na početku sezone priželjkivali da ćete biti tu pri vrhu ili ste imali i ambicije da čak i budete prvi, ako je to moguće? Uvijek ambicija postoji. Uvijek ambicija postoji, sve ovisi o igračima na kraju kako se oni sami poslože i skupe i tako dalje. Dobro, znači to peto mjesto koje trenutno imate, vi ste zadovoljni, dečki su zadovoljni. Dečki su zadovoljni. Sad vidjet ćemo do kraja, još se mora svašta desiti. Znači, ne otpisujete teoriju da imate šanse do kraja i zaredati pobjede i biti u samom vrhu. U vašem klubu imamo i mlađe kategorije, recite nam malo o mlađim kategorijama, koliko ih ima i koliko djece na ovim terenima svakim danom trenira? Registriranih igrača imamo oko 50-ak djece. Od u 14 i u 11 treniraju 3 puta dnevno, 3 puta na sedmicu. I to je to. Ima ih dosta, 10-12 po treningu, vidjeli ste. Da li u vašoj seniorskoj ekipi imate i vaših juniora koji su trenutno bitni igrači u seniorima da su potekli u vašem klubu? Od juniora imamo samo 2 juniora tako reći, koji su pod specijalnim liječničkim pregledom. Oni igraju za seniore. Nadamo se da će biti još od ovih uzrasta i još talenata koji će krenuti putem senjora. No. A kad smo kod tih dečki, kod vaše senjorske ekipe, treba to sve i financijski pokrit. Kako ste zadovoljni proračunom vaše općine, vaših sponzora? Tu općina igra veliki dio i prati nas. Stvarno nas prati, sve ono što je obećano to je dato i funkcioniramo jedni s drugima onako regularno sve po štriki, kako bi rekli. Znači godinama ste zadovoljni sa odnosom između vas i općine. Da. Imate samo ovaj teren na kojem se trenira i možemo reći da je u jako lijepom stanju, obzirom da koliko 3-4 kategorije po 3 puta tjedno treniraju tu plus utakmice. Kada je pogotovo proljeće i ova vegetacija odradi svoje, ovaj teren izgleda sasvim dobro za drugu županijsku ligu. Tu ste zadovoljni, koliko se brinete o terenu? Sada, evo, one se i moći i sve to skupa kosimo, šenjivamo i planiramo sad u 6. mjesecu sanaciju terena. Sanaciju terena, tu je malo veći financijski trošak. Hvala Bogu, općina opet tu stoji. Kojim planom bi se tu krenulo sa općinom? Koji je plan redom da se tu na terenu napravi? Tu prva stvar samo sanirati i malo poravnati teren, jer stvarno je ni se dugo lagalo nju. I sad smo nekako uspjeli to složiti jedno s drugim. Čekamo uplatu i da krenemo kad završi sezona. Da krenemo s tim. Znači sljedeću sezonu pretpostavljam da ćete ostati u drugoj županijskoj ligi, da nećete vjerojatno u prvu županijsku, kako stoje stvari, znači sa novim terenom, boljim uvjetima, vjerujemo da ćete sljedeću sezonu probati i napasti tu prvu županijsku ligu. Da. Ipak vaš klub je u toj drugoj županijskoj jedan bitan faktor, nekada je igrao i 3. hrvatsku ligu, tako da mu je i mjesto da bude minimalno u ovoj drugoj županijskoj. Gore na vrhu.
Na vrhu. Na vrhu. Nadate se definitivno vrhu. Da. Drago mi je da smo imali priliku popričati s vama i saznati o vašim ambicijama i vašem stanju u klubu, te vam želimo sreću do kraja ove sezone, a pogotovo u sljedećoj, da do još većih ciljeva dođete. Bilo nam je drago. I meni, hvala. S nama je Vito Požar, igrač u 14 kategorije Višnjana. Evo Vito, drago nam je da imamo priliku s tobom malo popričati. Kako si ti zadovoljan sa uvjetima na ovim trenizima, sa kolegama, sa svojim trenerima, kako si ti zadovoljan? No, odlično, sve, dobro. Super, znači zadovoljan si, koliko puta trenirate? Pa 3 puta na tjedan. U kojoj ligi nastupate ti i tvoji dečki? A u 14, sjevernoj. Sjeverna liga u 14, koliko klubova nastupa u njoj? 9. Znači 9 klubova nastupa, na kojem se vi mjestu nalazite na tablici? A sad na 4. Na 4. mjestu, kako ste vi dečki zadovoljni sa dosadašnjim dijelom sezone, da ste zadovoljni 4. Da, odlično je. Ste planirali da možda možete biti i prvi ili ste na početku sezone mislili da je ovo neki vaš najveći? Pa mislili smo da možemo doći prvi, ali nismo. Ali bit će još puno vremena. Bilo nam je drago, Vito, i želimo ti puno sreće u budućnosti i da se svojim dečkima uživaš i redaš pobjede koliko god je to moguće. NK Višnjan dokazi da će rezultat doći ako se u planove krene punog srca. Višnjan kao kolektiv je do danas prošao vrlo trnovit put. Uspjesi u prošlosti i budući planovi o dodatnom napretku djece, od kojih uprava nikad ne odustaje, ukazuju da se za neke stvari ipak isplati boriti. Dragi gledatelji, došli smo i do kraja još jednog proljetnog izdanja emisije Corner. Prošli smo kroz sve rezultate i utakmice odigranih proteklog vikenda, te tako zaključili ovu epizodu. Nemojte zaboraviti glasati za gol kola, te lajkati i šerati našu stranicu. Lijep pozdrav!